Odakle mržnja? Zašto griješimo? Moram li trpjeti? Može li život bez križa? Zašto sveta misa? Kamo da idem, Isuse? Gdje je kraj? Gdje je kraj? Pod križem. Emisija o izazovima u životu vjernika. Hvaljen Isus i Marija, poštovani i dragi slušatelji i pratitelji Hrvatsko-katoličkog radija. Radujem se ovom susretu s vama, pa mogli bismo slobodno reći na najposebnijem mjestu, na najsvetijem mjestu pod križem našeg gospodina Isusa Krista. Kad sam primio poziv s Hrvatsko-katoličkog radija za sudjelovanje u emisiji Pod križem, pomislio sam iskreno u sebi. Bože dragi, zašto baš ja? Zašto i na radiju pod križ? Zašto ne slikovito rečeno na gozbu, na svadbu, kako ćemo slušati Božji poziv iduće nedjelje? Ali baš zbog toga naziva te emisije i njezina sadržaja prihvatio sam i ne bih mogao zamisliti ljepše mjesto od ovoga. Pod križem. Zahvalan sam urednicima na pruženoj prilici i povjerenju i vama, dragi slušatelji i pratitelji, na susretu u kojem ćemo promišljati o podnošljivosti, odnosno nepodnošljivosti križa. Zovem se Ivica Cujzek, svećenik sam Varaždinske biskupije, rodom iz Lepoglave, zaređen prije 12 godina. Ponosan sam župnik u Varaždinskoj župi Svetih Fabijana i Sebastijana. Budući da nisam ništa drugačiji od vas, dragi slušatelji i pratitelji, niti pametniji, niti dostojniji, niti mi je lakše, niti teže nego vama. Zato i mogu podijeliti s vama ove iskrene misli. Slično kao što je i moju prvotnu reakciju vezano za boravak ovdje pod križem zasjenila kušnja. Zašto baš ja? U zadnje vrijeme često sam slušao ljude koji se žale na težinu svojih tereta, na težinu svojih životnih križeva i života općenito. Onako na prvu, potvrdno bismo reagirali na njihove riječi u punom razumijevanju. Lako bismo se poistovjetili s ljudima koji svjedoče kako im je teško. No, nakon nekog vremena otkrivamo kako su te izjave pomalo zbunjujuće, odnosno paradoksalne. Jer teško je onima koji idu na posao. Teško je i onima koji ne idu na posao. Teško je onima koji rade u uredu. Teško je onima koji rade u školi, u tvornici, kod kuće. Teško je onima koji su u braku, teško je onima koji nisu u braku. Teško je onima koji imaju djecu, teško je onima koji nemaju djecu. I tako dalje. Jednom riječju, svi se žale da im je teško. Pitao sam se zašto. Borio sam se s tim pitanjem jer Gospodin ne laže. Nikad. A on kaže da je jaram njegov sladak i breme lako. Kako to može biti istina? Ako smo do kraja iskreni, a jedino tako možemo pod križ, tko će reći da se raduje križu? Teretu, muci, boli. Nitko nije lud da prihvati križ samo zato da se muči. Nije ga ni Isus zato prihvatio. A zašto ga je prihvatio? Vjerujem da ćete se složiti s ovim odgovorom zbog ljubavi. Zbog ljubavi prema Ocu i prema ljudima. To je odgovor koji je doduše istinit, ali isto tako odgovor koji nam je svima jasan. Svi mi imamo ljubavi i prema Bogu i prema svojim bližnjima. A opet nam je tako težak taj križ. Prilazimo mu smrknuta lica,
bez volje, bez nade, bez radosti i smisla. I što sad? Pomiriti se s tim? Mislim da to nije najbolje rješenje. A što onda? Razmišljao sam što vam reći, dragi slušatelji, u ovom prvom našem susretu pod križem. Jer nisam vam došao prodavati maglu, hrabriti vas s figom u džepu, uvjeravati u to kako je pod križem lijepo, lako i fantastično. Ozbiljne su to stvari. I bio bih loš svećenik kad bih vam rekao da je nositi križ idealno. Nije. Teško je i naporno. Vjerujem da je teško svim ljudima koje sam u zadnje vrijeme slušao. Tražeći rješenje, nekako usporedno s tim razmišljanjem, odgovorio je gospodin na jedan vrlo običan način. Mi ljudi često tražimo i očekujemo senzacije. Kompliciramo. Zaplićemo se u dubokoumna razglabanja, a Bogu se to ne sviđa. Bog govori na običan, jednostavan način. Govori u Svetom pismu, govori posredstvom crkve, govori kroz susret s njime u sakramentima koje je u svojoj crkvi ustanovio. Posredstvom na ta tri načina pokušat ćemo, dragi slušatelji, naštimati svoja srca i pameti na frekvenciju slušanja što nam gospodin želi poručiti o našoj zapitanosti vezano za težinu ili lakoću. Nepodnošljivost ili podnošljivost križa. Neka i ova pjesma pomogne da se pripremimo u duhu za iskren susret s gospodinom. Poštovani slušatelji i pratitelji na društvenim mrežama, pratite emisiju Hrvatskog katoličkog radija Pod križem. Moje ime je Ivica Cujzek. Zajedno večeras promišljamo o podnošljivosti križa. Pitamo se kako to gospodin tvrdi da je njegov teret lagan, a naše osobno životno iskustvo nam govori drugačije. Nama se čini pretežak, gotovo nemoguć. Moleći gospodina da nam objasni svoju izjavu koja nam nije najjasnija, zadržat ćemo se na tri njegova načina posredstvom kojih nam se obraća. Prvi od njih, onaj zbog kojega sam rekao malo prije da gospodin uvijek jednostavno progovara, naznačen je u ovoj nedjelji. Mi smo u Varaždinskoj biskupiji u nedjelju iza nas proslavili nedjelju zahvalnosti. Na svetoj misi zahvaljivali smo Bogu za njegova dobročinstva i darove. Sveta misa je nekrvna žrtva Isusa Krista. U njoj ne simbolički, ne slikovito, nego stvarno i najozbiljnije proživljavamo Kristovu muku. Ujedno suočavamo se s najvećim dnom i najgorim porazom čovječanstva koje je svojega spasitelja razapelo na križ, a zovemo ju zahvaljivanjem. Grčka riječ euharistija znači zahvaljivanje. Već u toj činjenici otkriva nam se put paradoksalnosti koji moramo krenuti u traganju za odgovorima. Žrtva sama po sebi sigurno je užasno teška, nepodnošljiva. Ali žrtva koja počiva na zahvalnosti dobiva ono zbog čega susret s gospodinom u svetoj misi daje odgovore na sve naše zapitanosti. U tom kontekstu vrijedno je postaviti si pitanje. Jesmo li se navikli na tu neizmjernu Božju ljubav? A onda isto tako i na ljubav naših bližnjih, da ju uzimamo zdravo za gotovo, da više ne osjećamo potrebu da izrazimo zahvalnost. Vjeru crkve slobodno promatramo kroz živote naših bližnjih, kroz proživljena iskustva naših predaka. Svi smo mi predstavnici crkve kroz koju nam govori gospodin. Na tom tragu, dragi slušatelji,
Lijepo je sjetiti se jedne slike, kako su bakini kolači uvijek bili savršena mirisa i okusa. A nije bilo kuhinske vage ni recepata u kojima su na miligramsku točnost izmjereni svi sastojci. Danas to imamo, ali nemamo garanciju da će kolač biti ukusan. U čemu je bakina tajna? Možda baš u neizmjernosti sastojaka. Nekadašnja vaga su bile bakine ruke. Mjerilo se na šake. Dvije šake brašna, jedna šaka šećera. A tko može izmjeriti koliko je to grama ili kilograma bakine ruke? Ruke često puta izrezbarane tolikim životnim borama. Koliko u njima ima težine? Ili djedove ruke, koje su premetale na tone zemlje i priskrbile isto toliko njenih plodova? Iz te slike do nas dopire ljepota, ali i ozbiljno spoznaje da se ne može sve izmjeriti. Tko može popisati sastojke potrebne da se napravi čudo? Da se križ donese do groba i tamo ostavi kao znak da smo uspjeli. Tko može izvagati koliko je potrebno nježnosti osmijeha i topline zagrljaja? Koliko upornosti koraka, koliko posvećenog vremena? Tko može izbrojiti koliko treba snage molitve, koliko puta opraštanja? Ne može se vagati koliko treba ljubiti, koliko je dovoljno služiti, što ili koliko možemo izdržati da bi nastalo čudo. Čudo koje nas je hranilo i snažilo tisuće puta i uvijek ga je bilo još. Slika je to Isusova čuda umnažanja kruhova. Netko je, dragi slušatelji, zapisao jednu lijepu misao. Nikad se ne može previše ljubiti, jer ili se ljubi ludo ili premalo. Ta misao pred nas donosi najveću tajnu naših djedova i baka. Tajnu neizmjernosti. To je iskustvo koje možemo razumjeti tek kada priđemo iskreno Svetoj Euharistiji. Sveta misa uči nas o neizmjernosti u sebedarju i požrtvovnosti. Uči nas o krajnosti. Euharistija je krajnost, ljubav do ludila, u kojoj Bog pristaje umrijeti iz ljubavi za čovjeka. Ljubav je krajnost ili je nema. Vjera je krajnost ili je nema. Obitelj je krajnost ili je nema. To vrijedi i za križ. Križ je krajnost ili ga nema. U tom kontekstu, što može biti pretežak križ? Što može biti u njemu nepodnošljivo? Ništa ako ima onog jednog sastojka koji ne smijemo zaboraviti. Zahvalnosti. Na poseban način tu neizmjernost i krajnost osvjedočuje nam i treća stvarnost u kojoj nam Gospodin direktno progovara. Sveto pismo. Kad god se pitamo kako suočeni s problemima i teškoćama, kad god ne znamo što učiniti, najmudrije je otvoriti Sveto pismo. Ulomak evanđeoskog izvještaja o Isusovu čudu umnažanja kruhova započinje njegovim podstrekom. Gdje da kupimo kruha da ovi blaguju? U tom pitanju kao da je Gospodin proniknuo naše strepnje i brige, kao da je sažao sve naše molitve, strepnje i pitanja. Što da učinim? Kako da postupim? Kako da riješim određeni problem? Gdje da nađem sredstva, ali i snage, da izvršim tvoju volju, da učinim nešto dobro? Kako? Svatko od nas muči se jer želimo nešto dokazati, trudimo se da poštenje i istina zauzmu svoje pravo mjesto u svijetu i našim sredinama. Borimo se da bismo doživjeli ono malo ljudskosti u ljudima,
malo poštovanja, malo zadovoljstva, malo radosti. Gledajući sve to, ne treba posebno isticati kako se često čovjek nađe pred praznim teškoćama, u situacijama kad nešto ne možemo ili jednostavno nemamo. Kada osjećamo svu svoju malenost i bespomoćnost, a još nas pritišću i optužbe i nerazumijevanje okoline. Isto se dogodilo i s Isusovim učenicima. Našli su se pred zidom jer nisu imali materijalnih sredstava da učine dobro djelo. Gospodin je to dobro znao. Stoga su njegove riječi kao sol na ranu. No svrha je tih riječi da nas malo prodrmaju. One nas trebaju prenuti iz pasivnog promatranja i uzaludnog komentiranja ili jadanja kada se pred nama nađu razne kušnje i nevolje. Oskudica nam nikad ne može i ne smije poslužiti kao izgovor ili opravdanje za nečinjenje, za predaju ili, ne daj Bože, odustajanje. Jer htjeli to priznati ili ne, uvijek nešto imamo. Sastojke potrebno za čudo u našim svakodnevicama Bog nam je dao. Svatko od nas ima srce koje može održavati čistim, poniznim i iskrenim. To nam je u evanđeoskoj situaciji predočeno likom dječaka koji je spreman Isusu ponuditi sve što ima i bilo je dovoljno. Ostalo je on nadodao. Želeći to i apostolima osvijestiti, Gospodin im ne kaže neka samo miruju, jer on će se za sve pobrinuti, premda bi to mogao, već ih pomalo motivira da nešto poduzmu, da se bore, da traže rješenja. Takva je, dragi slušatelji, zdrava vjera. Ne možemo samo čekati da se netko drugi zauzme i onda još kritizirati i gunđati ako ne ispadne baš onako kako bismo htjeli. Gospodin traži to naše malo, te naše mrvice koje jesu nedovoljne, koje su često i ništa, ali Bog računa i s našim iskrenim ništa. Zato više od naših materijalnih sredstava, vještina, vremena i mogućnosti, što je uvijek ograničeno, On traži našu zainteresiranost, ali još više i našu čistu iskrenost. On traži našu volju i ljubav, našu molitvu što granica nema. Toga imamo u neizmjernosti. U tome je klica čuda iz koje se razvija lekcija služenja. Bog čuda koja čini, ne čini za sebe, nego zbog nas. Ne zato da bismo zbog čuda vjerovali, nego jer nas ne želi isključiti iz svoje radosti. Iz radosti davanja i služenja. Mogao je on nahraniti narod i bez dvije ribice i pet kruhova. Ali hoće nam dati do znanja da uloga njegovih prijatelja nije promatranje, nego sudjelovanje. No, počnemo li unaprijed preračunavati da ima nešto veliko, imamo li ili nemamo, počnemo li si umišljati da svojim snagama i sredstvima mi nešto činimo, takav stav uvijek završava razočaranjem, jer Bog je onaj koji umnaža. Bog je onaj koji čini čudo. Onaj koji dolazi u susret da bi naše malo pretvorio u više nego dovoljno. Bog našim križevima daje smisao. Zato je jedini mogući stav pred križem zahvalnost. Vjerojatno se neki od vas još zahvalno sjećaju neprocjenjive radosti koja je nastupila kad bi netko od djece pronašao novčić koje su naše bake ili majke običavale umjesiti u kruh ili kolač pečen za posebne prilike. Realno gledajući, za taj novčić nije se mogla kupiti ni žvakača guma. No tko može platiti tu radost sustolnika? Radost dijeljenja i blagovanja toplog kruha i traganje za blagom u njemu. To je slika Euharistije
koja se proteže u stvarnost svakodnevice. Drugačiji su danas i uvjeti i običaj. No, ne dajmo, dragi slušatelji, da nam ovo novo doba i njegov duh sebičnosti i pohlepe zatamni pred očima svjetlo koje je sjajilo u očima onih koji su znali i znaju biti zahvalni za ono što imaju, umjesto nezahvalnosti za ono što nemaju. Nemojmo dopustiti da nam navike, te nove navike, zasjene sveto života i otmu ljubav koja je besplatna. Pa čak da bi netko posjedovao toliko novaca da bi pokušao kupiti ljubav, dobrotu, zajedništvo, sreću, mir, Boga se ne može kupiti. Bog je neizmjernost i On u svojoj ljubavi nadvisuje sve naše sastojke. Zato mu, dragi slušatelji, dopustimo da nas ljubi i blagom njegove ljubavi oplemenjujmo svoje bližnje. Ne propuštajmo u njihovo vrijeme umjestiti barem dvije šačice dobrote svoga srca i barem tih pet riječi naše zahvalne molitve. Pogledajmo s poštovanjem i zahvalnošću još večeras prema svojim obiteljima, prema svojim brigama, patnjama, prema svojim križevima. Zahvalnost je biblijski princip. Mnoge su biblijske osobe taj zakon dokazale svojim svjedočanstvom, a najuzvišeniji nam je uzor sam Isus, koji je Ocu zahvaljivao, ne samo u spomenutoj situaciji kada je nahranio tisuće gladnih, nego posebno dirljivo i iskreno na posljednjoj večeri, kada je lomio kruh sa svojim učenicima, iako je znao da ga čeka križ. On koji je Bog i zato nije trebao ni za što zahvaljivati, kako molimo riječima svete liturgije, tebi nije naša hvala potrebna, ali je tvoj dar što smo ti zahvalni, po našim hvalospjevima ti ne bivaš veći, nego mi stječemo milost spasenja. On je ipak zahvaljivao. Zašto? Jer zahvalnost križ čini podnošljivim. Sjećam se riječi, dragi slušatelji, jednog mog dobrog prijatelja svećenika, koji je u mojim svećeničkim trenucima bio oslonac i potpora, riječi o križu. On je znao reći, dragi brate, kad je najteže, pogledaj na križ i reci, pitaj, Isuse, zašto me toliko voliš? Posebno mi je na srcu istaknuti još primjer i uzor Božje majke, koja je bila pod križem i nosila skupa sa svojim sinom njegov križ. Je li sve što je ona prošla od trenutka navještanja do križa bilo lako? Naravno da ne. Ovih dana, kroz mjesec listopad, iznova razmatramo otajstva Isusova i Marijina života. Tko bi od nas mirno i tiho sve podnosio što je ona podnijela? Želimo li znati kako je ona to mogla? Moramo se vratiti na riječi koje su obilježile njezin život, na njezin hvalospjev. Veliča duša moja Gospodina, na njezin izraz zahvale. Sve to, dragi slušatelji, otkriva nam istinu. Kada je život, kada je križ težak, onda kada nema zahvalnosti. Kada gunđamo, kada smo mrzovoljni, kada se samo sažaljevamo i očekujemo sažaljenje od drugih, tada je svaki križ nepodnošljiv. Zato se pitajmo, dragi moji brate i draga moja sestro, dok dođemo u napast žaliti se kako nam je u životu teško, a usporedbi s čim? Teško nam je s našim bližnjima,
A usporedbi s čim? Zar bi bilo lakše da ih nemamo? Teško nam je ići na posao. A usporedbi s čim? Zar bi bilo lakše da ne možemo ili ne znamo raditi? Mogli bismo tako u nedogled nabrajati i uvijek bismo došli do zaključka da itekako imamo zašto biti zahvalni. Osvijestimo si ponovno, dragi slušatelji. Nadam se da to pomaže u vašim osobnim, ne lakim životnim križevima. Da zahvalnost briše ne ispred podnošljivosti. Zahvalnost križ čini podnošljivim. Samo moramo razumjeti da zahvalnost nije pozitivan pogled na život i svijet. To nije optimističan pogled na sve što nam se zbiva, nego je zahvalnost mnogo više. To je stil života Isusa Krista. Zahvalnost je posljedica suživljenosti, druženja i prijateljstva s Kristom. Zahvalnost je moj rezultat mojeg molitvenog i sakramentalnog življenja, ali i zagledanosti u Kristov križ. Kad je teško, kad boli, kad peče, pogledajmo na križ i pitajmo Gospodina zašto nas toliko voliš. Dragi slušatelji i pratitelji Hrvatskog katoličkog radija, u emisiji Pod križem razmišljamo o zahvalnosti koja naše križeve čini podnošljivima. Stavljam vam na srce zahvalnu molitvu. Ona je tako moćna. Uvijek je intervencija neprijatelja ljudskih duša to što ne vidimo oko sebe mnoštvo razloga za zahvalnost. Zlo se raduje kada smo mi žalosni. Đavao nam skriva pred očima sve Božje blagoslove koji su nam dani. Ne popuštajmo mu, ne ugađajmo zlu, nego ako ne možemo naći razloge za zahvalnost, zamolimo Gospodina da nam ih pokaže. Imajmo povjerenja u Boga. Ne oslanjajmo se samo na sebe. Čovjek je slab i malen, ali ljubav Božja čini ga duhovnim divom. Osvjedočimo se u to kroz iskrenu zahvalnu molitvu. I katekizam Katoličke crkve naglašava da zahvaljivanje daje biljeg molitvi crkve, koja slaveći Euharistiju očituje i postaje sve više to što jest. Također da svaki događaj i svaka potreba može biti razlogom zahvaljivanja. Iskustvo je to koje nalazimo zapisano u Svetom pismu. U svemu zahvaljujte, stoji u prvoj poslanici Solunjanima. U drugoj poslanici Korinčanima čitamo kako je apostol, govoreći o svom trnu koji ga udara, rekao: zato sam triput molio Gospodina da odstupi od mene. A on mi reče: dosta ti je moja milost, jer snaga se u slabosti usavršuje. Najradije ću se dakle još više hvaliti svojim slabostima, da se nastani u meni snaga Kristova. Zato uživam u slabostima, uvredama, poteškoćama, progonstvima, tjeskobama poradi Krista. Jer kad sam slab, onda sam jak. Dragi moj brate i draga moja sestro, jaki smo jedino u Isusu Kristu. On nam daje snage. Sami ne možemo ništa, a kamoli zahvalno nositi svoj križ. A to nam je dužnost. Sjetimo se kako molimo svaki dan.
da po muci i križu k slavi uskrsnuća privedeni budemo. Ne bez muke, niti bez križa. Ne očekujemo život bez križa, nego molimo da nam Gospodin pomogne zahvalno nositi svoj križ, osobito onima kojima je pretežak. Pa i ove večeri, u molitvi, zagledani na križ Krista raspetoga, i mi molimo. Molimo za mir. Mir u Ukrajini. Mir u svetoj zemlji. Mir u svijetu. Molimo za mir oko nas, a molimo za mir i u nama, da bismo zahvalni mogli nositi svoje križeve. Dobri Isuse, razmatramo o tajstvo Tvojega križa i svačamo. Nisu Tebe pribili čavli, nego ljubav. Hvala Ti na Tvojoj ljubavi. Hvala Ti na Tvojoj odanosti volji očevoj i Tvojoj vjernosti nama ljudima. Sam si rekao i slavio si Oca, jer je svoje tajne objavio malenima. Jer mu se tako sviđa biti prijatelj malenih, biti prijatelj svakoga od nas. Među stvarnim prijateljima nema tajni, nema skrivanja ni muljanja. To si nam Ti pokazao kada si u krajnjoj ljubavi dao da i odjeću s Tebe skinu. A mi, i kad razgovaramo s Tobom, opet neiskreno okolišamo i glumimo. Ali mi smo Tvoji maleni i znamo da nas nećeš napustiti. Tvoj pogled seže ispod svake riječi i misli. Tvoj pogled dublji je od svake naše površne priče. Tvoj pogled dodiruje naša srca. A u njima, u našim srcima, dragi Isuse, je mnogo rana. Znamo da i Tebe bole naše rane, da Ti nije sve jedno, da osjećaš sve što nas brine i boli. To Ti povjeravamo. Najnježniji naš liječniče, povi naše ožiljke, uspravi nam pognuta leđa i prema križu podigni potonule poglede. Uzdigni nam misli prema istini da je Tvoj križ znak pobjede, ozdravljenja i spokoja. Pred njega donosimo patnje u našim domovima, u našim bolesničkim sobama, u našim zajednicama, u crkvi i u svijetu. Donosimo Ti, dragi Isuse, i večeras probleme, traženja i lutanja naše djece. Neka ih njihova radoznalost dovede bliže Tebi. Pogledaj, dragi Isuse, opterećena srca i misli naših dobrih očeva i majki, osobito osoba starije dobi. Pogledaj iscrpljenost usamljenih i tugu prevarenih. Pogledaj strepnju svih koji se bore sa siromaštvom. Prigni svoj pogled do njihovih rana i šapni im, Isuse, blago. Ja ću vas odmoriti. Promatrajući Tvoj križ, Isuse, slušajući Tvoje riječi, molimo Te da budeš nježno prisutan u sve kojima je križ pretežak. Pošalji svoju poruku blizine svima koji osjećaju nesigurnost, umor i slabost. Utješi sve koji se pitaju kako dalje. Ojačaj u vjeri one koji su skloni sumnjati, kritizirati, osuđivati druge, malaksati. Okrijepi sve koji Te u svojim mukama traže iskrena srca. Pošalji na njih put, na njihov put dobre ljude, koji će im donijeti Tvoju riječ da će sve biti dobro, da nije sve tako ružno i bezazleno. U domove svojih prijatelja, u samoću svih koji trpe, koji strepe što im nosi novo jutro,
koji sumnjaju, voli li ih itko istinski, jesu li kome važni. Svima im pošalji bližnjega koji će im donijeti tračak svjetla, osmijeh i sigurnost ljubavi. Hvala ti, Isuse, na našim dobročiniteljima, prijateljima i bližnjima uz koje je svaki križ lakši. Molimo te, pomozi nam da uz iskrenu i zahvalnu osobnu i zajedničku molitvu ostanemo smireno i strpljivo u tvojoj sigurnosti. Osposobi nas da budemo jedni drugima blagovjesnici da nas ti voliš. Uvjeri nas u istinu da je jaram tvoj sladak i breme tvoje lako. U istinu znamo. Tako je lijepo i dobro, tako lako podnositi žrtvu kad se nekoga stvarno voli. Iz ljubavi prema tebi, Isuse, iz ljubavi prema braći i sestrama, tako je sve lako. Takvu ljubav koja zahvalno nosi križ, takvu strpljivost koja se ne da slomiti, podari svakome tko osjeća da mu je križ pretežak. Po zagovoru tvoje majke Marije, koja je strpljivo pod križem čekala da te zagrli, udijeli nam, Isuse, milost da ne posustanemo, da se ne mičemo od križa, da se hrabro i zajedno borimo u svim kušnjama koje su pred nama, te se radosno vratimo u tvoj zagrljaj. Dragi slušatelji i pratitelji emisije Pod križem Hrvatskog katoličkog radija, neka vas i dalje, hrabre i ponizne pod križem, Gospodin blagoslovi i čuva. I neka podari mir, ali neka podari i zahvalnosti.